Nakon premijernog predstavljanja na Pulskom festivalu u Zagrebačkoj su u publici u kinoteci premijerno predstavljena dva nova vinilna izdanja filmske glazbe Tomislava Simovića, Profesor Baltazar i kompilacija Zagrebačka škola animiranog filma. Jedna od najpoznatijih melodija prvi se počuje u produljenoj jazz verziji, dječji hit Zbor životinja u kojem pjevaju mačke i psi. To je samo dijelić novog vinilnog albuma Profesor Baltazar, a na 120-minutnoj dvostrukoj je kompilaciji Zagrebačka škola animiranog filma, čiji Zagreb film slavi 70 godina postojanja. Povezuje ih Tomislav Simović. Zaboravljamo da su sva ta umjetnička djela imaju i audio stranu. I kad govorimo o audio strani toga svega, ključno ime svega toga je Tomica Simović, koji je, ako ćemo biti pošteni, zaista stvorio glazbenu identifikaciju Zagrebačke škole crtanog filma. Više od 500 njegovih izvornih vrpci ovaj je dvojac preslušavao, tražio i na kraju višegodišnjeg procesa restaurirao. Neke trebalo popravljati, lijepiti, čistiti, dakle sve zamislive za analogni medij tipične oštećenja i prljavštine su se tamo pojavile i to je zaista ručni rad. Otraga nas je odvela čak i izvan Hrvatske, odnosno na Novi Zeland, gdje smo našli nasljednike Tomislava Simovića. Trake su iz njegove privatne arhive, jer u ono vrijeme nije bio običaj. Niti jedan producent skoro nije sačuvao glazbu. Oduševljenje albumima ne krije ni poznati animator Toni Claar, jedini Fulbrightov stipendist škole i učenik Nedeljka Dragića. Njegov se film Medvjeđa romansa prvi put prikazao nakon 40 godina. Tomislav Simović napisao je odličnu glazbu, hvala mu. Medvjed pjeva različite stilove i zato je bilo potrebno puno vještine. Uzbuđen sam zbog ove projekcije i volio bih da mogu biti s vama. Na velikom platnu kinoteke 90-minutna selekcija rijetko prikazivanih filmova iz produkcije Zagreb filma, za koje je Simović skladao glazbu. Uvijek se pokušava spasiti ono što se spasiti može. Upravo se na tome i radi. Zagreb film to radi u sklopu restauracije filmova. S obzirom na to da se filmska glazba prije nije snimala na ploče, ova vinilna Simovićeva ostavština prava je glazba za nove milenijske uši.